Pa evo, dobar dan. Cijelo jutro se zajedno družimo obilazeći gradilišta, zgrada koje su oštećene tijekom potresa prije, evo, sutra, prije za dva dana ćemo obilježiti četvrtu obljetnicu i jedan kratki pregled koji bi možda najbolje ocrtao što je u međuvremenu napravljeno samo na obnovi obiteljskih kuća, odnosno privatnih zgrada i privatne imovine. S obzirom da često, pa jučer predsjednik Vlade obilazio zgrade javne namjene, agronomski fakultet koji se financira iz Fonda solidarnosti, o tome je bilo više riječi, ali ovaj dio koji se odnosi na obnovu privatne imovine, možemo reći da se u protekle evo, 4 godine na području zagrebačkog potresa obnovilo 3000 zgrada, bila se radi o više stambenim, bila se radi o obiteljskim kućama, sa ukupno 26.300 stambenih jedinica. Kada govorimo o 3000 obnovljenih zgrada, onda bih izdvojio da je napravljeno 92 zahtjevne konstrukcijske obnove kao što je ova ili slične koja je iza nas, ovdje na Strossmayerovom trgu, a završeno je i izgrađeno 10 zamjenskih obiteljskih kuća. Danas smo obišli 3, dio ćemo u petak, a onda još nam ostaje, vjerojatno idući tjedan ćemo i na području Krapinsko-zagorske županije. Trenutno je u obnovi otvoreno 425 gradilišta. Najveći dio odnosi se na zahtjevnu konstrukcijsku obnovu. S obzirom da su jednostavnije obnove nekonstrukcijske rađene u protekle 4 godine i u velikom dijelu i završene, sve više nam je pred nama zahtjevna konstrukcijska obnova, prije svega više stambenih zgrada ovdje u Donjem gradu. U tome ću nešto kasnije reći. Ali je u izgradnji 22 zamjenske obiteljske kuće i imamo još, u izgradnji su 32, a u nabavi 22 zamjenske obiteljske kuće. Ono što bi možda još posebno istaknuo, to je da smo najavili blokovsku nabavu i pristup konstrukcijskoj i nekonstrukcijskoj obnovi višestambenih zgrada u Zagrebu na način da ćemo obuhvatiti cijele blokove. To će na određen način ubrzati obnovu. S druge strane ćemo na jednom području omogućiti građevinaru, odnosno građevinskoj tvrtci koja to bude vodila, da lakše to gradilište osigura i organizira, da se zbog problema koji obnova stvara u gradskom prometu ne dolazi na isto mjesto u nekoliko navrata po svakoj pojedinačnoj zgradi koja bi se u tom bloku obnavljala. I što mislim da možda ćemo, s obzirom da sada stvaramo jedno gradilište, vjerojatno i imati nešto nižu cijenu nego što bi dobili kada bi svaku od tih zgrada, svaki od tih ulaza pojedinačno nabavljali. Prva nabava takva će ići idući tjedan, ponedjeljak ili utorak, a odnosi se na nekonstrukcijsku obnovu cjeline, odnosno bloka Mali Vatikan koji je smješten na Martićevoj, Bauerovoj, Vlaškoj i Ratkajevom prolazu sa 25 ulaza i 259 stambenih jedinica. To je ogroman projekt. Pa evo, pričekat ćemo, vidimo koliko će on u financijskom smislu iznositi, ali to je doista jedan veliki, veliki projekt. Takav će biti i blok 20, takav će biti i ovdje u neposrednoj blizini blok Čalan Srbi. Kukovićeva ulica, ali isto zgrada, ali isto tako imamo i dvije lokacije u Sisku. To je sada pred nama i ja vjerujem da ćemo time još više učiniti tu obnovu protočnijom, bržom, jer to je ono što je sada zadaća novog ministarstva. Čuli ste i sada dok smo obilazili ovu u konstrukcijskom smislu obnovljenu zgradu, da je predstavnica stanara pozdravila donošenje novog zakona, a ona sigurno kao predstavnica stanara ima određena iskustva i ta iskustva stekla tijekom
obnove njihove višestambene zgrade, koja je u samom centru 7 stanova, 850 tisuća eura, je država dala za konstrukcijsku obnovu ove zgrade koja je iza nas, da je u tijeku donošenje zakona. Mi smo predložili nacrt zakona o upravljanju stambenim zgradama. Danas je završilo savjetovanje, javno savjetovanje. Dobili smo 750 primjedaba, što znači da je taj sam zakon očito zainteresirao cjelokupnu hrvatsku javnost, jer do sada ta problematika nije bila uređena, odnosno bila je uređena zakonom o vlasništvu i drugim stvarnim pravima, i to nedovoljno, i mi smo ovim zakonom sada osmislili zakon koji bi trebao to na cjelovit način urediti, poboljšati upravljanje višestambenim zgradama, urediti odnose suvlasnika, izoštiti odgovornost i predstavnika suvlasnika, odnosno vlasnika stambenih jedinica, ali s druge strane i upravitelja. Definirali smo i visinu pričuve, smanjili potreban broj glasova, potreban kvotu koju moraju ispuniti svi stanari kada se ulazi u određene radove, bilo da se to odnosi na poslove izvanredne uprave ili redovite uprave. Dakle, definiramo mogućnost boljeg pristupa energetskoj obnovi fasada i tamo gdje nisu ugrađena dizala i mogućnost sufinanciranja Republike Hrvatske u iznosu od 33% za ugradnju takvih dizala. Vidimo i sami da su naši gradovi, kad su fasade u pitanju, da trebaju obnovu, da trebaju osvježenja, i mi mislimo da ćemo tim zakonom potaknuti da se te fasade budu uređenije i da zgrade u energetskom smislu budu bolje i da manje energije troše. Taj naš zakon upravo se poklopio sa donošenjem direktive o energetskoj obnovi višestambenih zgrada koja prolazi kroz proceduru Europskog parlamenta, gdje su i određeni rokovi koji su do sada doneseni kroz treći energetski paket Europske unije skraćeni, smanjeni. Europska unija, a i Hrvatska u svojim prioritetima, među njima je svakako dekarbonizacija, želi ubrzati energetsku obnovu zgrada kako bi se manje trošilo energije, jer se 40% cijele energije Hrvatskoj troši u za stanovanje, odnosno za grijanje i hlađenje naših stanova. I mi smo u Nacionalnom planu oporavka i otpornosti ta značajna sredstva od 2 milijarde i 200 milijuna eura, a kad se tome dodadu još sredstva iz državnog proračuna, mi ćemo idućih 3-4 godine u energetsku obnovu, bilo obiteljskih kuća ili više stambenih zgrada, uložiti ukupno 3 milijarde eura, i time bi bili na tragu ove direktive koja se u ovom trenutku provodi i u postupku je na razini Europske unije. Ono što ta direktiva posebno ističe, to je smanjenje energetskog siromaštva na području Europske unije. Mi smo, ne čekajući tu direktivu, u ovom trenutku provodimo značajne aktivnosti na energetskoj obnovi zgrada koje praktično su u tom kontekstu se mogu smatrati zgradama koje su jest dio energetskog siromaštva, i provodimo brojne projekte diljem potpomognutog područja, bilo da je to Drniž, bilo da je to Benkovac, bilo da je to Obrovac, bilo da je to Lički Osip, Gospić, tako dalje. Tako da smo mi sada u jednoj velikoj fazi gdje obnavljamo 387 takvih višestambenih zgrada na području Hrvatske.